Danas ću, moji dragi gledatelji, nešto više govoriti o glavnim uzrocima i jednom jednostavnom kućnom testu za otkrivanje da li imate gubitak sluha. Ja mislim da se o ovoj vrsti problematike jako malo priča, a u izuzetno je velikom porastu, specijalno u ovom modernom načinu života, jer smo mi nažalost izloženi puno većem riziku od ovakve vrste tegoba. Gubitak sluha se događa kada su putovi zvučnih valova prema mozgu oštećeni. Gubitak sluha može biti djelomičan, kompletan, privremen ili stalan, sve ovisno od uzroku. Ono što je danas jako bitno za reći, otprilike se računa 50 do 60% gubitaka samoga sluha bude vezano sa nekakvom genetskom predispozicijom. I onda se računa da u najvećem riziku od gubitka sluha su osobe iznad 50. godine, međutim isto tako osobe koje su jako mlade, recimo djeca i mladi ljudi, su u najvećem riziku od gubitka samoga sluha. Gubitak sluha se dijeli u 3 kategorije. Prvi je konduktivni gubitak sluha. Ova situacija se događa kada su zvučni valovi spriječeni u prolasku kod vanjskog uha ili srednjeg uha. Ovaj problem može biti zbog nakupljanja voska u uhu, infekcije uha, Pagetove bolesti, artritisa ili traume bubnjića, što je onako jako interesantno naravno za reći. Dakle, generalno sve te kategorije gubitka sluha se dijeli u najčešće, rekli smo, 3 vrste. Dakle, prva je konduktivni gubitak sluha. Druga se naziva senzoneuralni gubitak sluha. Ovdje se javlja veliki problem kod unutarnjeg uha. Često je rezultat oštećenja 8. kranijalnog živca, koji se naziva auditorni živac. On prenosi informacije od srednjeg uha prema mozgu. Postoje male stanice u unutarnjem uhu koje su odgovorni za prevođenje zvučnih valova u živčane impulse prema mozgu. Ako one počinju odumirati, sluh je u velikoj opasnosti. Ovaj problem može nastati odmah nakon rođenja ili prilikom korištenja lijekova kao što su antibiotici, nesteroidni, oni reumatoidni lijekovi, određene vrste naravno infekcija. Postoji nešto što se naziva Menierova bolest i puno toga, dakle uzrokuje, ovo je izuzetno opasno, dakle oštećenje specijalnog živca koji spaja uho sa samim mozgom. To je jako velika problematika. I treća vrsta je miješani gubitak sluha ili konduktivni ili senzoneuralni. Kod ove situacije često dolazi se kod tumora na mozgu ili moždanog udara. Gubitak sluha može biti nagao ili postepeno se događa tjednima ili mjesecima. Infekcije, traume, vosak u ušima, promjene atmosferskog tlaka mogu uzrokovati brzi gubitak sluha. Međutim, ono što je jako interesantno reći, veliki broj osoba možete dobiti virusne, bakterijske infekcije i čak možete dobiti specijalne vrste gljivičnih infekcija, koje kasnije, često čak budu infekcije gornjih respiratornih putova, prebaci se na samo uho i onda imate problema sa gubitkom sluha. Možemo reći kupanje u bazenima ili kadi, u vodi koja ima previše klora ili sadrži previše bakterija ili gljivica, mogu uzrokovati infekcije uha. Posebno je opasna infekcija gljivicama, koji se nazivaju kandidijaze. Često se gubitak sluha događa kod osoba koji imaju alergije, tumore, dijabetes i druge kronične bolesti, što je jako bitno za reći. Jedna od najvećih opasnosti, gubitka i problema sa sluhom je jedna vrsta bolesti koja naziva se tinnitus. To je bolest koja se eksterno teško liječi. Pratite moj kanal, uskoro ću nešto više pričati o samome tinnitusu. I još jedna bitna informacija. Alarmantan je porast rasta problema sa sluhom kod ovih mladih osoba, tinejdžera, mladih ljudi, jer su oni pretjerano izloženi onim zvučnim utjecajima. Na koncertima, dvoranama, izlascima, kafićima i slično, nisu ni svjesni koliko ona eksterno glasna glazba kontinuirano opterećuje funkcioniranje samoga uha i to je jedan od onih alarmantnih podataka vezanih za modern način života. Koje su ključne činjenice? Predviđa se da će do 2050. godine gotovo 2,5 milijardi osoba imati određeni stupanj gubitka sluha, a najmanje 700 miliona zahtijevat će rehabilitaciju sluha.
Više od milijardu mladih osoba izloženo je od riziku od trajnog gubitka sluha. Više od 5% svjetske populacije ili 430 milijuna ljudi zahtijeva rehabilitaciju kako bi se riješio njihov gubitak sluha. 432 milijuna odraslih i 34 milijuna same djece. Gubitak sluha se odnosi na gubitak sluha veći od 35 decibela, a gotovo 80% ljudi s onemogućavanjem gubitka sluha živi u zemljama sa niskim ili srednjim dohotkom i u najvećem broju slučajeva, kao što sam malo prije napomenuo, su u riziku osobe od 50 i 60 godina plus ili oni jako mlade osobe. Koji je jednostavan test da li vi znate da imate probleme sa samim sluhom? Dakle, ne može biti jednostavnija verzija. Imate mi palac i kažiprst, dakle spojite ga i stavite im nekoliko centimetara od samoga uha i počnete trljati palac i kažiprst i ako čujete, dakle, onaj zvuk kao laganoga grebanja na uhu nekoliko centimetra od palca i kažiprsta, situacija je u redu. To možete ponoviti sa drugom stranom. Ukoliko ne čujete zvuk, dakle, grebanja, škripuckanja sa samim prstima, vjerojatno imate problema sa samim sluhom i morate čim prije reagirati, naravno posjetiti vaše izabrane medicinske stručnjake. Dakle, vodite računa, mislim da je ovo problem o kojima se jako malo zna. Da li vi, moji dragi gledatelji, ste imali problema sa sluhom ili nekako vaši bližnji, kako su oni možda to otkrivali, komentirajte dolje ispod video zapisa. Dragi moji gledatelji, sa velikim oduševljenjem mogu vam reći da u 4. mjesecu kreću moji specijalni online tečajevi o najboljim prirodnim načinima liječenja. Sa velikom srećom i zadovoljstvom želim sa vama, dakle, podijeliti moje znanje. Zadnje 23 godine intenzivno izučavam najbolje prirodne načine liječenja. I mogu reći da sam danas u svome životu, zapravo u zadnje 23 godine, izliječio tisuće i tisuće pacijenata iz cijeloga svijeta sa posebnim programima prirodnih liječenja. Ovi programi prirodnih liječenja biti će uskoro dostupni svima vama. Dakle, moje znanje zadnjih nekoliko desetljeća odlučio sam podijeliti sa cijelim svijetom. Osobno smatram da ću biti prvi medicinski stručnjak u cijelome svijetu koji ću, dakle, omogućiti svima vama da imate saznanja kako se prirodno i sigurno liječe najgore bolesti modernog načina života. I prvi online tečajevi kreću u 4. mjesecu. U subotu 4.4. u 19 sati premijera je za tečaj najmoćniji prirodni lijekovi za bolesna leđa. Program koji će promijeniti vaš život. Premijera 11.4. u subotu u 19 sati izlazi tečaj Zauvijek zdrava jetra. Moćni prirodni lijekovi. 18.4. je premijera u subotu u 19 sati za tečaj kako izliječiti artrozu koljena. Program prirodnog liječenja koji će vas oduševiti. 25.4. u subotu premijera je u 19 sati tečaja Spriječite rak debeloga crijeva, čudesni prirodni lijekovi. I ovo su prva 4 online tečajeva koji će biti dostupni svima vama u 4. mjesecu ovim datumima kako budem rekao. Nekoliko jako bitnih informacija. Svi moji tečajevi, a rekao sam specijalno zadnju godinu dana sa velikom brojem osoba, radimo da ovi tečajevi budu dostupni svima vama, biti će prevedeni na praktično sve bitnije jezike cijeloga svijeta. Dakle, svaki tečaj će biti preveden na 70-80 stranih jezika, pa svi mi koji me sada gledate imat ćete mogućnosti da se prirodno i sigurno liječite i da dobijete informacije koje nikada niste čuli. Tečajevi kao takvi se prijavljujete na mojoj internetskoj stranici koja se naziva www.mariolab.eu. Na internetskoj stranici se možete direktno prijaviti, imat ćete jedan specijalni link ili možda još jednostavnije, ovdje dolje ispod video zapisa imat ćete linkove i poveznice za sva 4 tečajeva koja idu u 4. mjesecu. Tečajevi kao takvi će biti prisutni mjesec dana za sve osobe koje se prijave na tečaj. Konkretno to znači, ukoliko slušate nekakav tečaj
recimo za bolesnu jetru, on će vama biti prisutan mjesec dana zaredom, pa ćete ga moći pogledati koliko god puta budete htjeli. Nakon mjesec dana tečajevi više neće biti dostupni, pa ovim datumima i trajanju tečajeva naravno vodite računa. Kako se prijaviti, koje su cijene tečajeva? Dakle, posjetite moju internetsku stranicu ili kliknite naravno ovdje dolje ispod video zapisa. Dakle, obećajem da ćete se oduševiti jer ovakve informacije nikada niste čuli, vjerojatno nikada nećete čuti, a to su specijalni programi liječenja u detalje vaših bolesti i oboljenja na najsigurniji mogući način. Za sve vas koji se interesiraju, posjetite moju internetsku stranicu.